Jekyll, fantoma Dan Jekyll, to jest mi dobro! A more, jel imate možda stolicu da svijetli Nikola Jekyll? Hoću li ovdje kod vas? Jeste li spremni za danas? Jesmo! A recite mi nešto, jeste li bili dobri? Jesmo! Ovako je danas bilo u vrtiću Pčelica Maja u Kiseljaku. Sveti Nikola, dobro raspoložen za svakog dječaka i djevojčicu, našao je po neku lijepu riječ. A posebno ih je iznenadilo što je o svima znao po nešto. Sveti Nikola zna tko voli plesati, tko zna engleski, tko je dobar teniser, a tko je pometač. O, bravo! Evo, hvala. Reci mi, koliko si golova postigao ove godine? Puno, još više nego Messi. Joj, super. Znaš što, ja mislim da si i bolji od Messija, jer njemu ove godine ne nosim poklone. O, hvala. Evo, Aldo za tebe. Jedan poklon za mojeg dobrog dječaka. Katarina. I kako ti je danas ovdje bilo sa Svetim Nikolom? Lijepo. Šta ti je rekao Sveti Nikola? Da budem dobra. Jeste ti imala uplašla sve? Nisam. Jesi plakala? Nisam. Iris. Iris, što si ti danas dobila od Svetog Nikole? Paklu. Jel ti voliš Svetog Nikola? A kako ste se vi ovdje u vrtiću pripremali za njegov dolazak? Dobro. Aha, jeste li neku recitaciju, plesali, šta? Recitaciju. A šta te je pitao Sveti Nikola? Da budem i ja dobra. Lea. Lea, koliko imaš godina? Šest. Šest. Pa reci mi, šta si ti razgovarala sa Svetim Nikolom? On mi je rekao, volim ja barbike, ja sam rekla volim. A voliš ti barbike, ali volim. Koliko imaš barbike? Imam jednu. Aha, bi li volila još da dobiješ paprika? Volim. Luka. Aha, koliko imaš godina? Šest. A šta ti voliš? Tenc. Čeka? Tenc. Tenc? A jesi to rekao Svetom Nikolu? Znam to Sveti Nikolu. Šta te je pitao? Kako igra se tenc? O kako on zna? Kako Sveti Nikola sve zna? Ko igra nogomet? Ko igra tenc? Sve gleda i čuje. Ajme Bože, hoćeš se ti potruditi da budeš još bolji. Aj super, hvala. Ćao. A kako i ne bi znao dječje želje kad djed njihova pisma po nekoliko puta pročita. Puno ga posla čeka, ali svoje djeci poručio da ne brinu, jer poklona dovoljno ima. Moram vam reći, ima puno dobre dječice po cijelome svijetu i Sveti Nikola mora do svih njih stići. Dakle, puno posla od jutra do sutra. Slušaju, sva dječica su dobra, sva. Jel vidite, uopšte ne vodim krampusa sa sobom, jer sva dječica su tako dobra, slušaju mame i tate, slušaju tete, slušaju učiteljice. Dobro, ima li razlog da se brinu, imate li dovoljno poklona? Nema razloga za brigu, Sveti Nikola uvijek ima dovoljno poklona, dakle svako dijete će dobiti poklončić. Kako su ova djeca danas bila u vrtiću? Super, moram vam reći, sva djeca Svetog Nikole su najbolja djeca na svijetu.